Bliže se izbori. U nedjelju građani odlučuju o predstavnicima u EU parlamentu. Koncertom na šetnici Zaprešićki kudovi i zborovi prikupljali donacije za poplavljena područja, a prikupljenju se priključila i HVIDRA. 44. poetski susret djece u knjižnici ponovno pokazao talent zaprešićkih osnovnoškolaca. Gledate vijesti televizije Zaprešić. U nedjelju građani izlaze na birališta i odlučuju o novih 11 predstavnika u Europskom parlamentu koji će nas zastupati idućih 5 godina. Godinu dana nakon prvih, Hrvati će za 2 dana izaći i na druge izbore za europarlamentarne zastupnike. Ovoga puta birat ćemo zajedno s drugim državama članicama, a da biste imali pristup izborima potrebna je važeća osobna iskaznica, upis u registar birača, ako je riječ o biračima iz drugih zemalja koji biračko pravo želi ostvariti u Hrvatskoj, i aktivna registracija za one birače koji nemaju prebivalište u Hrvatskoj. Birači koji nisu upisani u izvatke popisa birača ili nemaju važeće osobne iskaznice mogu na sam dan izbora dobiti potvrdu za glasovanje. Izdaju ih nadležni uredi ovisno o mjestu prebivališta. Birališta su otvorena od 7 do 19 sati. Novost u odnosu na ostale izbore je činjenica da sami izabirete zastupnike s ponuđenih kandidacijskih lista za okruživanjem rednog broja ispred imena kandidata kojem želite dati glas. Također svaka lista ima vlastiti fokus kao što su primjerice ekologija, poduzetništvo ili razvoj ruralnih područja. Pa biranjem kandidata izravno utječete na to za koja pitanja će se 11 zastupnika zalagati. Humanitarnim koncertom na glavnom gradskom trgu Zaprešić je opet pokazao veliko srce i spremnost na pomoć. Zaprešićki zborovi i kulturno-umjetnička društva organizirali su koncert i pritom prikupljali donacije za poplavljena područja. Lijepo vrijeme i plemenit cilj izmamili su brojne građane na glavni gradski trg. Rajko su hodolčani, zaprešićki zborovi i kudovi raspjevali su Zaprešić. Sam koncert bio ideja kuda Ban Josip Jelačić i zbora Bistrani, a spremno su prihvatili svi kudovi i zborovi našeg kraja. Mi smo inicirali zajedno sa članovima muškog pjevačkog zbora Bistrani ovaj koncert, večerašnji humanitarni za naša poplavljena područja. Bilo nam je teško, nekako u nedjelju smo imali naš koncert povodom godišnjice smrti Bana Josipa Jelačića. Došla nam je ideja tamo da bi mogli nešto napraviti. U Zaprešiću ima puno udruga, puno kudova, puno zborova i evo svi su se, draga srca, odazvali i prisustvovali večerašnjem humanitarnom koncertu, što mi je izuzetno drago. Pokazali smo da i u Zaprešiću imamo veliko srce i da želimo pomoći. Jako lijepo je ovo večeras i stvarno je nešto što je ono. Ovaj naš Zaprešić treba isto se pokazati u ovoj akciji. Nadam se da će i uspjeti u tome. Pa, odlično je, sve dobro. Ja tu i stanujem i živim. Znači, uklopio sam se u grad Zaprešić i to je sve. Sviđa vam se glazba? Odlično. Još pogotovo kad dođu ovi malo su odolčani. Samo ovim koncertom prikupljeno je više od 5100 kuna. Podsjetimo, humanitarne akcije za pomoć stanovnicima poplavljenih područja organizirale su brojne udruge i građani Zaprešića, a grad za Slavoniju izdvojio 50.000 kuna. Pokazuje upravo da kada nam je najteže, da tada zaista se Hrvatska može objediniti i da ljudi su osjećaju i pomažu jedni drugima, jer to je ono što najmanje što mi, koje nas ovakva popula nije zresla, možemo napraviti za naše sugrađane kojima je jako teško. Knjižnica je čak 44. godinu za redom okupila školarce našeg kraja koji su predstavili svoje najbolje literarne radove. Ove godine pristiglo je 120 radova, a stručni žiri Sanja Pilić i Silvija Šesto izabrale su 23 najbolja. Učenici osnovnih škola na 44. poetskim susretima predstavili su svoja književna ostvarenja i primili nagrade za njih. No na kraju nisu toliko bitne nagrade koliko očuvanje narječja našeg kraja. Već 44 godine knjižnica Ante Kovačića trudi se sa onim i starim generacijama, nažalost kojih nema danas među nama, i evo i s nama, današnjim djelatnicima knjižnice Ante Kovačića, današnjim književnicima. Trudimo se, znači, održati tradiciju u ovom kraju, znači da se njeguje ovaj tu lokalni dijalekt, da se potiču djeca, znači da
pišu poeziju, što je danas dosta zanemareno, i jednostavno evo da očuvaju tu nematerijalnu baštinu ovog zaprešićkog kraja. Nekoliko radova predstavila je glumica i pjevačica Hana Hegedušić, koja nam je otkrila da nije često na ovakvim susretima, pa je poetski susret djece bio pravo osvježenje. Djeca su fenomenalna i treba uvijek terati djecu da pišu, jer dijete još nije određeno kaj će biti u životu, tako da mora i crtati, pisati pjesme i stvarati. Ta kreacija je fenomenalna, to je uvijek super. Ja podržavam ovako nešto uvijek. U svakoj zajednici je prekrasno kad se onak saberu ljudi i kada posvete malo svoga svakodnevnog blesavog vremena ovako nečemu. Prvu nagradu osvojile su Ela Jurić i Tea Pavić, i to u kategoriji književnog izričaja i dijalektnog izričaja. Spremnost na pomoć stanovnicima poplavljenih područja pokazali su i članovi Zaprešićkog ogranka HVIDRA-e. Humanitarnu akciju prikupljanja stvari organizirali su za stradalo selo Drenovci i prikupljene donacije odbili mještanima. Prostor HVIDRA-e Zaprešić bio je doslovno prepun stvari koje su članovi, ali i građani, donosili u udrugu. Skupilo se svega, od hrane, odjeće, igračaka za djecu i svakodnevnih potrepština. Članovi su u dogovoru s predsjednikom mjesnog odbora sela Drenovci organizirali prikupljanje i sami će otputovati u pogođeno područje. Mi idemo sutra dole, evo osobno ja i ide nas 6 iz HVIDRA-e Zaprešić, jedan kombi je već otišao pun. Otišel je za selo Drenovci, sutra ćemo mi doći dole pa ćemo vidjeti gdje još treba ljudima neka sredstva i ovo što treba. Podijelit ćemo po kućama, a kasnije kad ćemo se svi ovoga zajedno uključiti, onda ćemo odraditi onaj dio koji je neophodan da se mogu ljudi vratiti. Normalno, sigurno da neće normalno se godinu dana vratiti, jer tu će biti psihičke traume i sve ostalo. Da bar onaj prvi dio da se može vratiti u svoju kuću. Članovi HVIDRA-e neće ostati prekriženih ruku, pa će tako za nekoliko tjedana ponovno otputovati da bi pomogli u sanaciji poplavljenih područja. Policijska postaja Zaprešić bilježi jednu krađu i požar tijekom posljednja 24 sata. Slijedi dnevno policijsko izvješće. Zajedno za proteklih 24 sata krenućemo sa požarom vikend kuće koju smo jučer zaprimili u 10:30. Postupanjem policijskih službenika i provedenim očevidom uz nadležnost inspektora za zaštitu od požara, utvrđeno da je došlo do požara krovišta vikend kuće Krajska Ves. O svemu izvješteno općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu. Bilježimo jednu krađu i u 20 sati zaprimili smo dojavu, a postupanjem policijskih službenika utvrđeno da je tijekom dana od strane nepoznatog počinitelja izvršena krađa nekoliko elemenata žičane ograde u vlasništvu azila za životinje u Bobovcu Rozganskom. Policijski službenici nastavljaju daljnji rad u cilju utvrđivanja počinitelja ovog kaznenog djela. Svi koji namjeravaju postati studenti sutra na Visokoj školi za poslovanje i upravljanje mogu vidjeti kako to izgleda. Budući studenti mogu se upoznati s načinom studiranja, uvjetima i programima koje škola pruža. 24. svibnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19:30 održat će se Zaprešićka revija đaka i studenata glazbe. 25. svibnja u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19 sati održat će se predstava pod nazivom Tim Thaler – Prodani osmijeh. 30. svibnja u Vršilnici u Novim dvorima s početkom u 19 sati Udruga likovnih stvaralaca Zaprešić organizira 15. međunarodnu izložbu Minijature. Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. S vama smo ponovo u ponedjeljak. Lijep pozdrav i ugodan vikend.